Gospodine Dragan, kako je izgledalo ovo, kuća vam se drži samo na prozoru, kako je to izgledalo u trenutku potresa? Pa, bilo je normalno, ali sad vidi se kako je. A prašina na sve strane i kad je zrmalo, to je bilo, srećam što nisam bio unutra. Bio sam napolju, gore na, kod drva. Jesu bili statičari kod vas? Ne, nisu još bili, ali prijavljeno, vjerojatno će doći uskoro. Imali ste sreće, pa ste relativno brzo dobili kontejner? Jest. Koliko jest. Je to trajalo? Četiri dana. 4-5 dana, tako je bilo. Brzo je došlo. A ulazite dalje u kuću ovu? Pa, neke stvari da izvučem iznutra koje mi trebaju i to, vjerojatno. Da, to jedino što to izvlačim, a inače... Rekli ste unatoč svemu da ne bi... Popravca nema. Da, rekli ste unatoč svemu da nikad ne bi napustili ovo mjesto, ne, tako? Ne, ne, pa dok sam tu, znam se da u takvoj situaciji znači da vjerojatno imam želju da ostanem, da sam tu. Da, tako da... Ovo se ne da popraviti, ali tako ne, nema? Ne, popravka se mora rušiti. Ne, ovdje popravka nema više. Ne, ništa, hvala vam. Da.